Ulisa ostala je s krevetom 4 minuta. Onda sam se ustala, unala se obuć, nažminkat, nabravit frizuru i naklonit vam se. Naklonit se svim malim i nemoćnim ženicama koje su mi dale snage. Kako mi je to predsjednik Vrhovnog suda rekao, meni veliko i nemoćno. Ne smijem biti nepošten. Moram zahvaliti svim muškarcima, jedan deset muškarca koji su to. Mnoge od vas dijele sa mnom svoje iskustva. Ima potresni koja su me rasplakala jako puno. Nasilje institucije. Znam i da je to slučaj iz Hercegovine, majke koja čeka ovrtu na svoje djece, da je to su dostavljaču koji je, pazite, opet te silu. Uporno, pokožno, druga strana je pričala, ja sam nije čekala, kao što to žene u Bosni vjeruju u bosanski pravni sustav. U zaštitu djece, a ne me, šutila sam da mi nisu prvi put oduzeli djete. Od tada govorim o nepravnog sustava, organiziranom odjelu za djece kod bogati ili moćni očevi u bitu. Iz svih krajeva, nećete stati. Hvala na potpori, nikada neću vam zahvaliti na ovom jednaku i samo za kraj jebali proceduralne pogreške. U zadnjih par mjeseci skinut ću ove naočale da postane prava Severinica. Nemoj mi ih izgubiti, mogu da te baš boli. Naime, zadnjih 7 mjeseci sam se odrebljala i nisam mogla smijeti nikako 7 kg. Znači, išla sam na razne dijete, mislila sam da mi je od hormona, jela sam samo salate i ništa. I onda sam recim presuda Vrhovnog suda i ljudi, ja sam smršavila 5 kg, mogla 7 mjeseca za to.